Završni događaj u sklopu projekta Fakat je vakat za mlade, koji je održan u Sarajevu i zapravo kruna dvogodišnje saradnje krovnih organizacija za mlade iz naše zemlje i prilika za predstavnike omladinskih sektora, jedinica lokalne samouprave i donatorske zajednice da na zajednički način promišljaju o perspektivama mladih u BiH. Isto tako, predstavljeni su rezultati dosadašnjeg rada na ovom projektu, ali izvršeno uručenje nagrada jedinicama lokalne samouprave, među kojima je i općina Lukovac. Jedna od pet jedinica lokalne samouprave koja je za svoje rezultate u 2020. godini dobila nagradu jeste općina Lukovac. Pored toga tu svakako i predstavnici općine Iliđa, centar Sarajevo, Jablanica te grada Prijedora. Nekako cjelokupan događaj predstavlja priliku za omladinski sektor da razgovara šta su to potrebe mladih, da pričamo sa liderima, odnosno sa zajednicama koje su postigle najviše, šta možemo bolje u tim jedinicama da radimo u budućnosti, ali i da predstavimo predstavnicima donatorske zajednice zahtjeve kako omladinskog sektora, tako možda i jedinica lokalne samouprave, šta to međunarodna zajednica može pomoći da bi mladima u Bosni i Hercegovini bilo bolje. Općina Lukovac je dio cijelog ovog projekta jer je aplicirala na javni poziv koji su ove tri krovne organizacije mladih raspisale za rezultate u 2020. godini. Da bi jedna jedinica lokalne samouprave bila proglašena, kako mi to volimo reći, prijateljski naklonjena zajednica ka mladima, mora se raditi set reformi, prije svega da dođe do saradnje sa lokalnim organizacijama, ali i da dođe do uspostave određenih praksi koje postoje u jedinici lokalne samouprave, recimo u pogledu dodjeljivanja stipendija, u načinu finansiranja omladinskih organizacija, ali sveobuhvatne podrške omladinskom sektoru i mladima. Ono sa čim se, nažalost, suočavamo i općina Lukovac svakako nije izuzetak, jeste da je potreba sve više i više, da nam mladi nažalost odlaze, ali nekako ovi pozitivni primjeri kakav je ovaj općini Lukovac nam govori da možda ukoliko budemo kreirali dovoljno dobre uslove za mlade da oni neće ni razmišljati o odlasku i možda da će nam se oni koji su već otišli i vratiti. Fakat je vakat za mlade inicijativa koju je Vijeće mladih Federacije Bosne i Hercegovine pokrenulo, a realizuje ga u saradnji sa Omladinskim savjetom Republike Srpske i Vijećem, odnosno Savjetom mladih Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, s ciljem kreiranja boljih uslova za život mladih u BiH, jačanja njihovih prava, intenziviranja saradnje struktura Vijeća mladih te osnaživanja omladinskog sektora. Općina Lukovac je u konkurenciji 22 općine, odnosno grada, dobila prvu nagradu za najboljeg lidera omladinskog aktivizma i organizovanja mladih. Sve to skupa znači da je općina Lukovac napravila iskorak u radu sa omladinskim sektorom. Ono što je bitno istaći jeste da je opština Lukovac tu nagradu dobila isključivo zbog aktivnosti mjera koje je poduzela posljednje vrijeme kada je pitanje set minimum mjera koji je predviđen po zakonu o mladima Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, opština Lukovac je jedna od rijetkih lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini koja ispunjava cijeli set mjera u radu s mladima. Dakle, ima funkcionalno vijeće mladih, ima komisiju za pitanja mladih pri općinskom vijeću Lukovac, ima dakle odsjek i državnog službenika za mlade u opštini. U potpunosti financirane su prostorije za mlade, odnosno za vijeće mladi pri Centru za kulturu Lukovac. Ima stalni grant za javne pozive za mlade, dakle opština Lukovac izdvaja po raznim osnovama za mlade, također to su stipendije, subvencije mjesečnih karata, izdvajanje stipendije za romsku populaciju, za sport i tako dalje. Sve to je uzeto u obzir i opština Lukovac je na taj način i pobjedila u toj konkurenciji, odnijela pobjedu za lidera u omladinskom aktivizmu i organizovanju mladih. Ono što je jako također bitno istaći jeste da je u pitanju to set od minimum mjera. Ne možemo i ne smijemo prihvatiti tu činjenicu da je našim mladim ljudima na našem području dobro, ali je očigledno dakle napravljen jedan konkretan iskorak i to je nama samo povratna informacija da smo na pravom putu i da moramo i možemo i moramo ulagati više u omladinski sektor i odlučni smo u toj namjeri i cilju da razvijemo omladinski sektor na području opštine Lukovac i na neki način da podignemo taj,
na neki način ili socijalni marker, a to je ulaganje u mlade na jedan viši nivo. Bosna i Hercegovina se suočava sa problemom masovnog odlaska mladih koji iz godine u godinu je sve izraženi, a predstavnici krovnih tijela mladih kao dio rješenja vide intenzivni angažman lokalnih zajednica i strateški pristup u kreiranju i realiziranju politika prema mladima na svim nivoima. Dodatni izazov predstavlja i bojazan od pogoršanja trenutnog stanja zbog ekonomskih i društvenih posljedica koje struka predviđa zbog pandemije virusa COVID-19 koja je zahvatila Bosnu i Hercegovinu te uzrokovala globalne promjene. U trenutnoj situaciji samo se kroz strateški pristup i angažman na svim nivoima mogu očekivati promjene, zaustaviti odlazak mladih i kreirati društvo u kojem mladi žele živjeti. Poruka je to predstavnika organizacija mladih iz naše zemlje koji zajednički provode projekat Fakat je vakat za mladih.